Ovako, ne znam više detalja o tome, ali ću reći sljedeće. Zanimljiv je tajming ove odluke. Dakle, čini mi se da Srbija već duže vrijeme očajnički pokušava skrenuti pozornost sa bitnih problema. Nakon ovih dana kad se Hrvatska sjeća najteže dana iz novije povijesti, vidimo da objavljuje Srbija ovakvu odluku danas. Mislim da to nije slučajno. I dalje Vučić i srpska vlast na neki način pokušava glumiti žrtvu i svaki pokušaj da se relativizira njihovu ulogu u nedavnoj prošlosti mi ćemo sa indignacijom odbaciti. Ja sam bio u hrvatskoj diplomaciji dosta godina, ne poznam dotičnu osobu, međutim, volio bi više znati prije nego što komentiram slučaj zbog čega su ovako odlučili. On je bio prvi tajnik što nije visoka razina, ali mogu biti posljedice svejedno. Ja mislim da Hrvatska ne može samo ovako prihvatiti bez neke snažnije reakcije. Koja bi to snažnija reakcija bila? Pa evo, uobičajeno je da se onda reagira da država, u ovom slučaju mi, odlučimo možda o srpskim diplomatima koji su ovdje u Zagrebu akreditirani. To treba vidjeti, ali po mom uvjerenju ovo ne može proći bez reakcije. Volio bih vidjeti što će reći ministar vanjskih poslova na ovu temu. Nisam vidio još izjavu, ali čini mi se da Hrvatska inače načelno govoreći treba puno čvršće se postaviti prema Srbiji u bilateralnim odnosima. Pa to je uobičajeno, dakle u diplomatskoj praksi, ne znam više detalja, ali ne bi me iznenadilo da i to uslijedi, takva odluka s naše strane. A kako komentirate spekulacije da je ta protjerani tajnik zapravo se bavio špijunske poslove? Evo, teško mi je nešto više reći o tome, ne znam za što je bio zadužen. Činjenica je da je vrlo šturo ovo što je srpska strana objavila, prema tome volio bi više detalja saznati prije nego što dalje ovaj slučaj komentiramo.